Tebi koji ćeš doći naziv je nove knjige dobojskog autora Miloša Milićevića. Riječ je o zbirci pjesama koje su nastajale u prethodnih 5 godina, a koje prema riječima autora odlikuje jak lični pečat. Pa ova knjiga je trebala da bude moj nekakav lični pečat, nekako moja, hajde da kažem, poetski testament. U njoj sam pokušao da kažem nešto o samome sebi, o svom doživljavanju sebe kroz različite situacije, jer smatram da svaki čovjek može da se pokaže kroz poetsku riječ ako ima dovoljno hrabrosti, ako ima dovoljno iskustva, ako ima dovoljno znanja. Ja sam pokušao da u toj knjizi predstavim sebe kroz unutrašnji dijalog sa samim sobom. Recenziju za ovo djelo pisao je Duško Pevulja, ovom prilikom istakavši da je riječ o pjesničkoj zbirci koja po svojim kvalitetima ide u sam vrh onoga što je napisano u srpskoj književnosti. Mislim da je zbirka dugo nastajala, da se dogodila prosto autoru i da je obilježena jednim bogočežnjivim molitvenim tonom koji dominira gotovo u svim pjesmama u knjizi i gdje je autor uspio da ostvari to lijepo saglasje između tog svog molitvenog tona, svoga unutrašnjeg bića i jezičkog umijeća posredstvom kojeg je uspio da izrazi i taj ton i taj svoj unutrašnji svijet i da stvori jednu poeziju koja je u ritmičkom, metričkom, melodijskom smislu, u strofičnom organizovanju vrlo komunikativna za čitaoce, prijemčiva za čitaoce i uvjeren sam bez ikakve sumnje na osnovu iskustva koje imam da će naći svoj put do čitalaca i lijep prijem među čitaocima. Promocija je upriličena u organizaciji Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Teslić. Predsjednik ovog društva Aleksa Kasapović poručio je da je riječ o nastavku izuzetne saradnje sa pomenutim umjetnikom i stvaraocem. Učestale su u Domu prosvjete promocije književnih dijela u ovim posljednjim godinama i svaka je draga i važna na svoj način, a ova večerašnja na jedan poseban, budući da se radi o autoru koji je svojim stvaralačkim pregalaštvom dao veliki doprinos radu prosvjete, što kao glumac, što kao književni, likovni stvaralac, jednom riječju vanserijski kreativac i prosvjeta je večeras s ponosom i radošću dočekala promociju njegove knjige. Srpska prosvjeta u Tesliću radi na dnevnom nivou, a to potvrđuju i mnogobrojne i raznovrsne aktivnosti koje se dešavaju pod okriljem ovog društva, dodao je Kasapović. Trenutno vršimo, rekao bih, i užurbane i konačne završne pripreme oko početka rada radio svjetionika. To je prvi i za sad jedini prosvjetni radio koji je Teslićka prosvjeta pokrenula. Pritom škola ćiriličke kaligrafije privodi svoj 4. ciklus kraju. Imali smo juče vrlo zanimljive radionice koje su se odnosile na prevenciju vršnjačkog nasilja. Promocija je održana u prostorijama Doma prosvjete, a privukla je i brojne ljubitelje pisane riječi.